Ovako je danas u vojarni Sveti križ u Draševcu, nakon svete mise zadušnice za sve poginule pripadnike 4. gardijske brigade, koji je predvodio vojni kapelan Don Ivan Čubelić, započelo svečano obilježavanje trogodišnjice osnutka legendarne 4. gardijske brigade. Vaši sinovi dali su najvrijednije na oltar domovine, svoj život, a njihova žrtva zalog je svima nama da slijedimo njihov put u časnoj borbi za opstojnost hrvatskog naroda i njegove države, kazao je Don Ivan Čubelić na današnjoj svetoj misi zadušnici, koji su bile nazočne uz pripadnike 4. gardijske brigade i obitelji poginulih pripadnika ove legende domovinskog rata. Njihova sveta žrtva nikada neće biti zaboravljena, jer braniti i ginuti za domovinu svima je čast, rekao je vojni kapelan Don Ivan Čubelić. Nakon svete mise zadušnice uslijedilo je postrojavanje pripadnika 4. gardijske brigade. Gospodo, časnici, dočasnici gardijske 4. brigade, vitezovi domovinskog rata, pozdrav domovini! Korak uz korak, profesionalno i vojnički uvježbano, postrojene su tri pješačke bojne, bojna topnika, podstožerna bojna, te zastavni vod i vod dočasnika dočasničkog središta Šepurine. Uveličavajući današnju proslavu 4. gardijske brigade, upriličeno je iskakanje padobranaca pripadnika 4. gardijske brigade iz helikoptera koji su u vojarnu Sveti križ na Dračevcu donijeli zastavu domovine i brigade. Intoniranjem himne Lijepa naša i odavanjem počasti minutom šutnje svima onima čiji su životi utkani u temelje Hrvatske države, zapovjednik 4. gardijske brigade, brigadir Damir Krstičević, predao je prijavak i brigadu načelniku glavnog stožera Hrvatske vojske, generalu zbora Janku Bobetku. 4. gardijska brigada nastala je na tvrdim temeljima domoljublja, a njen trogodišnji put bio je protkan borbenim djelovanjem na kojem se kalila i narasla u današnju legendu Hrvatske vojske, kazao je zapovjednik 4. gardijske brigade, brigadir Damir Krstičević. Vodila nas je časna zadaća da vratimo svoje teritorije, a vrijeme čekanja proveli smo budni. Naučili smo ratovati sa što manje gubitaka, jer svaki je život nezamjenjiv i za nas neophodno važan. A sa pijetetom ćemo nositi sjećanje na sve one koji su dali život za domovinu i čija su imena ispisana u kapelici vojarne Sveti križ na Dračevcu. Istakao je brigadir Damir Krstičević. Od dragovoljaca sa nedostatnom tehnikom izrasli smo u ponos Hrvatske vojske, u brigadu koja se može pohvaliti svojom vojničkom stegom i profesionalnošću, a sve daljnje zadaće koje se stave pred nas spremno ćemo izvršiti, jer moral vitezova 4. gardijske brigade uvijek je bio visok, završio je brigadir Damir Krstičević. U ime zapovjedništva zbornog područja Split, Slavljeničkoj brigadi i njenim pripadnicima obratio se zapovjednik zbornog područja Split, brigadir Ante Gotovina, kazavši kako je za njima 3 godine neprekidne borbe i dokaz da je bedem obrane Hrvatske vojske neprobojan. To što predstavljate legendu Hrvatske vojske i domovinskog rata, to vam nitko nije dodijelio, već ste se boreći i ginući to sami izvojevali, rekao je brigadir Gotovina, te još jednom čestitao trogodišnjicu osnutka i borbenog djelovanja 4. gardijske brigade. U ime glavnog stožera Hrvatske vojske, pripadnicima 4. gardijske brigade, obratio se njegov načelnik, general zbora Janko Bobetko. Rekao sam da je 4. brigada najorganizovanija i najelitnija jedinica Hrvatske vojske. Po te izjave ostaje mi danas i jasno samim time pozivam i druge da stižu, pa i prestižu ukoliko bi takvo priznanje propustili. I mi živi, ako želimo ostati, a morali bi, dosudnji toga dijela što su učinili, moramo u našem radu polaziti od toga da je Hrvatska u situaciji takvoj da svi joj moramo davati, i to svakog dana, i nemamo pravo uzimati ništa što nam nije dato i dozvoljeno.
Četvrta gardijska brigada je najorganiziranija i najelitnija postrojba Hrvatske vojske. Vaš borbeni put počinje u izazovu i iskušenju, u Kruševu, a nastavlja se na Južnom ratištu i Dubrovniku, gdje ste razbili četničke horde i njihovo topništvo koje je opsjedalo grad, kazao je general zbora Janko Bobetko. U svom ratnom putu imate ispisanih bezbroj stranica borbe, dokazujući svoju borbenu spremnost od Dubrovnika i Prevlake pa do Maslenice i Zadarskog zaleđa, rekao je Bobetko. Oni koji su pali braneći domovinu ispisali su životnu parolu, dali su sve za Hrvatsku, a od nje nisu ništa tražili. Četvrta gardijska brigada predstavlja mač hrvatskog naroda, vrhovništva i hrvatske vojske na koji se uvijek može osloniti. A svi zadaci koji se stave pred njene pripadnike bit će izvršeni bez pogovora, istaknuo je general zbora Janko Bobetko. Čast mi je što sam vam zapovijedao i što sam vas vodio kroz borbene zadaće, a sada moramo računati sa obranom svakog pedlja naše domovine. A znam da to vama neće biti teško jer vaše redove ispunjavaju visoko vojno obrazovani pripadnici, završio je načelnik glavnog stožera Hrvatske vojske, general zbora Janko Bobetko. U ime civilnih vlasti grada Splita i županije Splitsko-dalmatinske, časnicima, dočasnicima i pripadnicima 4. gardijske brigade obratio se župan Kruno Peronja te još jednom čestitao trogodišnjicu borbenog djelovanja brigade, kazavši kako je znak koji nose i parola na njemu "U ovom znaku pobjeđuješ" dokaz da za njih nema prepreke i neizvršene zadaće. Na kraju današnje svečanosti general zbora Janko Bobetko podijelio je pištolje te priznanje i zahvalnice najzaslužnijim pripadnicima legendarne 4. brigade, a pročitano je ukazanje o promaknuću pripadnika brigade u više činove. Svečanost obilježavanja 4. gardijske brigade nastavljena je u popodnevnim satima nogometnim susretom između ekipe Hajduka i 4. gardijske brigade na stadionu Poljudu. Susret je završio rezultatom. Dana, u tihim noćima od zvijezdanog sna, rumenim sutonima ona me ljubi, zelenim poljima i beskrajem dna. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć, po lujnim valovima ona me niše. Ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju. Ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj.